Dobrodošli na treći Merkurov Movember event koji posvećujemo muškarcima i njihovom zdravlju. Prvo, svake godine pokušavamo biti što bolji i imati što veću prisutnosti u medijima. Mislimo da je ovo jako bitna tema i ovo su mali koraci koje mi radimo da podignemo svijest koliko je muško zdravlje bitno. Muškarci jesu i društveno i povijesno, a i biološki drugačije uvjetovani ti rodni stereotipi, predrasude. Pa valjda, mislim da su uvijek glumili, da nije to baš sad obilježje vremena, mislim da je to obilježje osobe. Mislim da muškarci treba ohrabriti, osvijestiti da je u redu pričati o slabostima, o problemima. Movember ili Brkati studeni pokrenut je radi podizanja svijesti o zdravstvenim problemima muškaraca poput raka prostate i raka testisa. No također tu je i pitanje mentalnog zdravlja kod muškaraca kojemu se i dalje kad su u pitanju muškarci ne pridaje dovoljno važnosti i pozornosti. Da, ja mislim da treba hrabrosti pitati za pomoć, treba hrabrosti sebi priznati da trebaš pomoć, mi to imamo od te hrabrosti. Jako bitno je naći alate, načine kako da kad nam je teško, da izdignemo se iz toga, da se dignemo i da idemo dalje. Definitivno je super popričati i evo, ko što je brat rekao, treba se otvoriti kome god. Pa gledajte, cilj nam je da svake godine budemo malo bolji nego godine prije, tako da sljedeće godine nam je i 30 godina kompanije, tako da ćemo sigurno ići razinu više.